Dobra večer u Dnevniku televizije Herceg Bosne. Evo što smo pripremili za večeras. Korona nastavlja obarati rekorde. U BiH danas 310 novih slučajeva. Na današnji dan prošle godine ugašen mostarski aluminij. Bivši radnici položili vijenac ispred nekadašnje tvornice. Potpisan okvirni ugovor o drugoj fazi izgradnje nove zgrade Kiseljačkog doma zdravlja. Istražili smo što se događa s tržištem smilja, ne tako davno prozvano hercegovačkim zlatom, a danas skoro zaboravljeno. U Novom Travniku održan međunarodni sajam organske proizvodnje i ekoturizma Dani maline 2020. Nažalost, korona nastavlja obarati rekorde u našoj zemlji. Danas je zabilježeno najviše novozaraženih osoba u jednom danu od početka pandemije, njih 310, od čega je 196 iz Federacije i 114 iz Republike Srpske. U određenim lokalnim zajednicama došlo je do narušavanja i pridržavanja mjera koje se konkretno odnose na prvenstveno na fizičku distancu, korištenje zaštitne opreme kako u određenim privatnim druženjima, tako i u određenim privatnim subjektima. Ono što najveći rizik u ovom trenutku predstavlja, to su okupljanja građana, da li u privatnoj režiji, da li organizovano, u sve zavisnosti gdje se one održavaju, imamo veći ili manji rizik od povećanog broja pojave, povećanog broja pozitivnih osoba na prisutnog virusa korona. Mi već ne znam ni ja više koji put apelujemo na sve građane da se pridržavaju mjera. Mjere u Republici Srpskoj koji su na snazi, ostale zemlje u okruženju postepeno uvode, odnosno da kažem vraćaju se na taj sistem djelovanja. Institut za javno zdravstvo Republike Srpske od samog početka zagovara korištenje maski prilikom kontakta s drugim osobama u zatvorenom prostoru, a također i na otvorenom prostoru. Ono što je također jako bitno i jedna od najvažnijih činjenica, to je fizička distanca, odnosno mjera. A nakon 3 mjeseca od posljednjeg potvrđen je novi slučaj zaraze u Županiji Posavskoj. Riječ je o ženskoj osobi iz Orašja, a to je ukupno 4. slučaj u toj županiji. Iz Zavoda za javno zdravstvo apeliraju na građane da se pridržavaju svih preporuka uz obvezno nošenje zaštitne maske i poštivanje fizičkog razmaka. Po dobivanju službene informacije da je ta pacijentica pozitivna, poduzeli smo sve one radnje koje se inače poduzimaju. Kontaktirali smo pacijenticu, obavijestili o rezultatu njezinog testa, zatim smo joj dali usmene naputke kako da se ponaša i naputke glede potrebe za zdravstvenom službom. Obavijestili smo nadležni dom zdravlja Orašje da preuzme tu pacijenticu i da joj pruži odgovarajuću zdravstvenu skrb, te smo proveli epidemiološko istraživanje bliskih kontakta. Radi se naime o vrlo malom broju bliskih kontakta koji smo sve stavili pod zdravstveni nadzor u vidu samoizolacije u trajanju od 14 dana. Pratimo njihovo zdravstveno stanje, te ćemo te osobe sukladno našoj proceduri 2 puta testirati. Glede ove pacijentice koja je pozitivna, to je 4. slučaj COVID-19 na području Županije Posavske, ali je trenutno jedini aktivni slučaj na području Županije Posavske. Pacijentica je starije životne dobi sa područja općine Orašje. Ona ima i druga prateća zdravstvena stanja. Ona je trenutno relativno dobrog zdravstvenog stanja. Ona ima blagi do umjereni oblik bolesti i trenutno se nalazi na kućnom liječenju. Godinu dana nakon gašenja proizvodnje radnici aluminija okupili su se ispred nekadašnje tvornice i obilježili godišnjicu bez svoga giganta. Kada je riječ o ponovnom pokretanju proizvodnje, nisu optimistični. S ljubavlju te spominjemo, podobro ti pamtimo, u srcu nosimo. Ispisano je na vijencu koji je 6 radnika postavilo u krugu aluminija povodom prve godišnjice gašenja tvornice. Razočarani poručuju novinarima da ne vjeruju kako će ugašena proizvodnja tako lako oživjeti. Pa iskren da vam bude, nakon svih onih pregovora, nakon gašenja takozvanog kriznog odbora, kad smo vidjeli da je to bila samo jedna, rekao bih, šuplja priča, znači vidjeli smo da od te priče ponovno pokretanja tvornice nema ništa. Aluminij je 900 ljudi, a ne 80 ili 100 njih, poručio je Romeo Biokšić, nekadašnji predsjednik sindikata Aluminija. Evo sada što spominje o pokretanju ljevaonice jednog dijela Aluminija, rekao opet znači da Aluminij nije samo ljevaonica,
Aluminije i elektroliza i anode, svi drugi pogoni. Pero Bebek, bivši predsjednik Skupštine sindikata, smatra kako se u protekloj godini ništa značajno nije dogodilo. Bile su dvije solucije rada. Jedna solucija je bila nepunih 600 uposlenih da radi, a druga solucija poslije te kad je propala bila je 370. Međutim, i prva i druga solucija su propale. Znači, u međuvremenu se pojavio ova Abraham grupa i ona je ponudila neko svoje rješenje, 150 ljudi, nešto ljevonce sa nešto straže i ostali popratnih službi, ukupno do 200 ljudi. Međutim, i to se nije desilo. Ljudi više nemaju vjere ni u to. Okupljeni i bivši djelatnici Aluminija smatraju kako je razlog za propadanje, osim štetnih ugovora, u najvećem postotku električna energija i dodaju kako je 2011. godina bila posljednja pozitivnija godina. Jer nigdje u svijetu niko ne posluje sa 76 eura. Znači, neke su izjave bile da se može poslovati sa takvom strujom uz neke, ajmo reći, poštenije varijante poslovanja. Međutim, da su bile varijante poslovanja i najpoštenije, samo bi minus bio manji. Pa da vam budem iskren, ne radi nigdje. I sveden sam na situaciju da živim od 372 marke što primamo sa birova. I ljude koje poznam iz ove većine i poznam jer dugo sam godina, od 82. godine sam ovdje u aluminijskom s prekidom ratnim. S kim sam god razgovarao i koji god počeo negdje raditi, to se sve svodi da se radi kod privatnika i malo ljudi je se snašlo. Podsjetimo, 4 minute iza ponoći tog 10. srpnja 2019. nekadašnji mostarski gigant isključen je s električne mreže. U Aluminiju je tada bilo zaposleno oko 900 ljudi, a njegovim gašenjem neizravno su pogođene tisuće. Neki se djelatnici još nadaju pozivu, drugi su pronašli nove poslove, a treći su napustili zemlju. Zastupnički dom Državnog parlamenta jučer je razmatrao prijedlog proračuna za tekuću godinu, koji prilikom glasanja nije dobio potrebnu entitetsku većinu. Nakon toga upućen je kolegiju na usuglašavanje, a protiv su bili zastupnici HDZ-a BiH. O razlozima za naš program govori zamjenica predsjedatelja Zastupničkog doma Borjana Krišto. Zašto se jučer nije glasovalo za prijedlog proračuna? Ovoj sjednici našoj prethodio jedan zajednički sastanak predsjednika stranaka HDZ-a Bosne i Hercegovine, SNSD-a i Stranke demokratske akcije i na tom sastanku smo bili i mi kao članovi kolegija Zastupničkog doma, zapravo i Doma naroda, odnosno Parlamentarne skupštine BiH i članovi vijeća ministara. Dogovoreno je na tom sastanku da idemo sa izmjenama kako izbornog zakona, tako i sa realizacijom određenih kadrovskih rješenja koja su zapravo nužna za funkcioniranje institucija, a stoje već na čekanju, ja bih rekla možda i više od pola godine. Također na tom sastanku dogovoreno je i da proračun ide, ali da proračun ide u redovitoj proceduri. Međutim, na jučerašnjoj sjednici Zastupničkog doma, znači, obzirom da se nisu ispoštovali politički stavovi i dogovori koji su bili na sastanku, mi nismo podržali proračun iz razloga koji smo i tada kazali na sastanku, a i na sjednici, zbog nezakonitog interveniranja na proračun institucija Bosne i Hercegovine od strane predsjedništva BiH. Naime, Zakon o financiranju institucija kaže da predsjedništvo nema nikakvu mogućnost interveniranja u proračun koji je određen za Parlamentarnu skupštinu Bosne i Hercegovine i mi smo na tom sastanku dogovorili, znači, da se amandmanski intervenira, da se prvo ide u redovnu proceduru, zbog toga smo se i opredijelili da bi mogli amandmanski reagirati. Znači, nakon toga je trebalo da se usuglasi amandman zajednički ispred političkih predstavnika ove tri stranke. Obzirom da se u ova prethodna, znači, 2 dana koliko je ostavljeno mogućnost do ove jučerašnje sjednice, nije uspjelo usuglasiti, znači, taj amandman. Zastupnici su, evo, ja bih rekla, Stranke demokratske akcije po ko zna koji put odustali od takve vrste dogovora, nisu podržali ovakve jedne zajedničke stavove i naravno da smo se mi zbog takvog nezakonitog proračuna i nepredržavanja političkog dogovora odlučili da glasujemo protiv proračuna. Moram vam reći, jer je u medijima izneseno, znači mi na jučerašnjoj sjednici nismo obavili komplet glasanje i ne možemo u ovom trenutku reći
da proračun nije dobio potrebnu većinu jer smo glasali u prvom čitanju samo u prvom krugu glasanja gdje nije bilo entitetske većine iz Republike Srpske entiteta. Znači sad nam slijedi usuglašavanje i ja bih rekla slijede možda i nekakve nove konsultacije i slijedi onda na idućoj sjednici koja bi trebala biti idući tjedan glasanje u drugom krugu gdje po sadašnjim glasanjima u prvom krugu je očito da će proračun u zastupničkom domu imati, ja bih rekla, određenu potporu. Kakva će njegova sudbina biti dalje jer mora biti usvojen i na drugom domu, na Domu naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, ostaje nam da vidimo. Što kažete na insinuacije kako se nije htjelo glasati, odnosno kako niste htjeli glasati zbog lokalnih izbora? Ma znate šta, to su insinuacije koje kada nemate nikakav drugi argument, onda koristite stalno takve neke stvari neutemeljene i tako. Međutim, ja bih evo kad ste već to rekli, znači nema nikakve veze, mi smo svoje stavove jasno obrazložili, kazali smo zbog čega. Zato su nas pozivali kad smo se dogovarali o samoj proceduri proračuna. Međutim, ja vam želim reći recimo da je jučerašnjoj sjednici također se dogodila slična situacija i na sjednici vijeća ministara, jer su tamo ministri Stranke demokratske akcije također odustali od dogovora koji su sveobuhvatno podrazumijevali da se riješe određena kadrovska pitanja, da se završe neke točke koje su predložene od strane naravno svih ministara i od gospođe Turković je bio prijedlog znači da se sve točke koje su predložene od ministara iz HDZ-a znači skinu sa dnevnog reda. Međutim, što je znači suprotno nekakvim i dogovorima i što je suprotno funkcioniranju institucije, mi i takav stav ne možemo podržati. Stoga se HDZ Bosne i Hercegovine zalaže znači za uvažavanje stavova sva tri konstitutivna naroda u Bosni i Hercegovini, za pravnu državu, za procedure. Bilo da se radi o proračunu, bilo da se radi o kadroviranju, bilo da se radi o imenovanjima Središnjeg izbornog povjerenstva ili pak nečemu trećem. Još jednom ću ponoviti da je naš stav takav da se poštuje dogovor i da se, što se zapravo do kraja ne može reći za Stranku demokratske akcije koja ima silu kojem sve što dogovorite na sastanku, nakon završenog sastanka počinje se interpretirati na jedan drugi način, ovisno o dnevno-političkim potrebama. I nažalost, svi skupa na ovakav način ne idemo ka rješavanju otvorenih pitanja i ka Europskoj uniji, sve dok zapravo bošnjačka politika ne bude u stanju prihvatiti tu činjenicu da je Bosna i Hercegovina država i Hrvata i Srba i Bošnjaka, te da svi imamo zapravo i pravo i obvezu boriti se za ovu državu i niko nema svoje ekskluzivno pravo, niti ona kome je ostavljena, kako to neki znaju kazati u amanet, nego zapravo tu smo svi zajedno da je gradimo na temeljima jednakopravnosti konstitutivnih naroda koji u njoj žive i uvažavanjem svih različitosti jednih i drugih. Hvala vam lijepo. Hvala i vama na pozivu. Premda se očekivalo kako će na sjednici općinskog vijeća Kiseljak biti donesena odluka o radnom vremenu prodajnih i ugostiteljskih objekata te obrta, točka je skinuta s dnevnog reda. Zašto obrazložio je načelnik općine Mladen Mišurić-Ramljak, a ujedno je i pojasnio što znači potpisivanje okvirnog ugovora o drugoj fazi gradnje nove zgrade Doma zdravlja. O nacrtu odluke o radnom vremenu prodajnih objekata u općini Kiseljak provedena je uistinu konstruktivna javna rasprava. Zato se očekivalo kako će na sinoćnjoj sjednici općinskog vijeća odluka o neradnoj nedjelji biti i usvojena. No, na zahtjev općinskog načelnika, ta točka je povučena s dnevnog reda. Zašto? Pred samu sjednicu općinskog vijeća, uz konzultacije sa svim klubovima vijećnika koji participiraju u općinskom vijeću, dobio sam informaciju da će jedino klub vijećnika HDZ-a BiH sa 11 vijećnika, odnosno 11 ruku, podržati ovu odluku. To nije dovoljno da bi uopće odluka prošla. Nedostajao je samo jedan glas. Pa sam iz praktičnih razloga kako bi ostavili mogućnost još za dodatne konzultacije sa svim klubovima vijećnika koji participiraju u općinskom vijeću općine Kiseljak, uradili dodatne konzultacije da vidimo koji su to novi uvjeti koji se sad postavljaju kad je u pitanju općina Kiseljak, odnosno nadležna služba i općinski načelnik, kako bi na narednoj sjednici općinskog vijeća ponovo bila na dnevnom redu.
Podsjećanja radi, trenutačna odluka o zabrani rada nedjeljom za određene djelatnosti na snazi je od ožujka odlukom Stožera civilne zaštite. Druga aktualnost koja zaslužuje pozornost je potpisivanje ugovora o nastavku izgradnje Doma zdravlja Kiseljak. Mi smo to trebali početi raditi još prije 3 mjeseca i u doba, iako korona kriza još uvijek traje i potresa kompletnu planetu, pa tako i općinu Kiseljak nije mimoišla ni nas, ali evo zbog žalbi kod Ureda za žalbe kad su u pitanju javne nabave, to je riješeno i evo mi smo stekli su uvjeti da se nas potpiše okvirni sporazum o izgradnji buduće zgrade, nove zgrade Doma zdravlja Kiseljak. S današnjim potpisivanjem se stekli uvjeti, u narednih 15 dana izvođač radova će biti uveden na gradilište i krećemo sa izgradnjom druge faze. Vrijednost toga dijela projekta je 3.125.000 maraka. Ona je vrijedna 3.125.000 konvertibilnih maraka. To podrazumijeva kompletne radove do unošenja opreme. Znači, to je treća faza. Mi ćemo svakako aplicirati kad su u pitanju Vlada Federacije sada ove natječaje potpori projektima, kad je u pitanju podrška izgradnje nove zgrade Doma zdravlja, a to je projekt o kome Kiseljačani sanjaju još od davnih 70. godina. Evo, prošla su više od 4 desetljeća da smo konačno krenuli u izgradnju nove zgrade Doma zdravlja, a razlog tomu, kad je u pitanju odluka, je upravo ova zdravstvena kriza koja potresa planetu, pa tako i općinu Kiseljak, jer prostori u kojima sad radi Dom zdravlja, odnosno primarna zdravstvena zaštita, udovoljavaju nekakav minimalni standard kad je u pitanju primarna zdravstvena zaštita. Novi prostor, oprema i medicinski kadar, to su komponente koje trebaju pridonijeti još boljoj zdravstvenoj zaštiti žitelja Kiseljaka. Vodi se računa o svemu, pa su tako trenutačno 3 liječnice na specijalizaciji iz ginekologije, radiologije i pedijatrije, a na tomu se neće stati, jer želja je da Dom zdravlja Kiseljak postane zdravstvena ustanova za primjer i van granica Središnje Bosne. Kanalizacija je najveći problem općine Posušje. Do prije 3 godine ova općina od 6.000 stanovnika nije imala ni 1 metar izgrađene kanalizacijske mreže. Zadnje 3 godine radovi se izvode koji idu sporo zbog nedostatka sredstava. Osim toga završavaju se radovi i na osnovnoj školi. Marlena Krezović. Strojevi na terenu su česti prizori u Posušju i to zbog nedostatka financijskih sredstava. Kanalizacijska mreža se radi sporo i pomalo, metar po metar, i tako će potrajati još dugi niz godina. Mi u Posušju, nažalost, još nemamo kanalizacijski sustav izgrađen. To je jedan od velikih hendikepa Posušja kao gradića sa 6.000 stanovnika. Nekad davno 60. godina je rađeno nešto malo za oborinsku kanalizaciju odvoda, ali pravu kanalizacijsku mrežu mi nemamo. Projekt je težak preko 30 milijuna maraka. Općina se trenutačno ne može zadužiti, tako da se svake godine napravi jedan dio kanalizacijske mreže. Iz općine se nadaju kako će jednog dana ovaj projekt podržati i Europska unija. Mi smo se uhvatili u koštac s tim problemom. Prije 3 godine smo intenzivno krenuli u izgradnju kanalizacijske mreže. Imali smo projektnu dokumentaciju, napravili smo reviziju, te iste projektne dokumentacije krenuli traženje sredstava. Dobar dio sredstava nam pomogne Federalni fond za zaštitu okoliša, jedan dio sredstava nam pomogne županija kroz Ministarstvo prostornog uređenja i jedan dio sredstava je iz općinskog proračuna i ta sredstva udružimo i svake godine u jednoj mjeri širimo kanalizacijsku mrežu. Tako je, evo, i ove godine nastavljamo dalje. Radovi na kanalizacijskoj mreži u Posušju su dosta zahtjevni zbog tvrdog terena. A i dosta dubokih rovova koji se, evo, s obzirom na konfiguraciju terena kako jesu Posuške ulice, imali smo čak 9,5 metara nedavno dubok rov gdje su izvođači radova izuzetno baš su se namučili da riješe da provođu tu dionicu. Evo, uspješno su je prošli, sad su na nekoj dubini od 6 metara i ide se dalje. Kažem, to će biti priča koja će dugo godina trajati, ali evo, moramo je raditi. Voda koja se u Posušju koristi za piće zdravstveno je ispravna, a problem su otpadne vode koje zbog nepostojanja kanalizacijskog sustava odlaze u niža područja.
Zbog poroznog tla otpadne vode predstavljaju opasnost za onečišćenje ne samo nizinskih predjela Hercegovine, nego i Dalmacije. Mi izgradnjom kanalizacijske mreže u Posušju rješavamo, spašavamo na neki način od zagađenja cijelo područje, sva područja koja su ispod nas, a to je Imotsko, Bekijsko polje i Grudsko polje i sav sliv sve do Neretve i tako da je svjesni smo tog problema i tražimo pomoć na razne načine, a ono što mi sad možemo učiniti, to činimo. Radovi sporo traju i na novoj osnovnoj školi. Problem je isti kao i za kanalizacijsku mrežu. Nedostatak sredstava. Osnovna škola u Posušju ima gotovo 1400 učenika. Najveća je u BiH i u njoj se teško izvodi nastava. Sporo nam ide, ali nadam se ove godine da ćemo je konačno staviti u funkciju glavni dio njen. Pomaže nam dosta Republika Hrvatska i nešto radimo vlastitim sredstvima, nešto nam pomogne i županija. Nažalost, sa federalne razine za školu nismo uspjeli nikakva sredstva dobiti, ali evo kažem, nadam se da ćemo ovu jesen već jedan dio đaka uspjeti premjestiti u novu osnovnu školu. Tako bi u 9. mjesecu u klupe nove škole trebali sjesti učenici od 1. do 5. razreda osnovne škole Ivana Mažuranića, dok bi učenici od 6. do 9. razreda ostali u sadašnjim prostorijama škole. U budućnosti se planira novu školu odvojiti kao zasebnu instituciju pod imenom Osnovna škola Fra Petra Bakule. Da bi se to uspjelo, potrebno je izgraditi dvoranu i potpuno završiti infrastrukturu. Za završetak radova potrebno je još 2,5 milijuna maraka. Ovih dana mediji su opet, barem nakratko, u naslove stavili smilje. Priča se o njegovom antikancerogenom svojstvu, no nas je ovoga puta zanimala druga priča. Što se događa s tržištem ove biljke ne tako davno prozvane hercegovačkim zlatom, a danas skoro zaboravljene? Tema smilja je još u svom početnom zamahu mirisala kao dobar materijal za neke buduće dokumentarne filmove. Podijeljenih uloga, to jest uzgajivača, je bilo jako puno, a sada je priča spala na one koji su posao odlučili raditi temeljito, nazovimo ih glavnim junacima. Lutrija je bila u Hercegovini naći pobrano polje smilja, no mi smo uspjeli naći i ljude koji će nam nešto reći o svome poslu i koji svoj konačni proizvod mogu plasirati. Miljana je direktorica tvrtke 15 domaćih vlasnika. Oni su upravo u sred žetve i destilacije smilja. Kada na 50 hektara uložite milijune, čeka vas ozbiljan pristup poslu, a nešto od radnih navika ova vrijedna žena možda nosi iz svoje druge domovine, Australije, gdje je provela pola života. Trenutno se želimo samo ulje prodavati na veliko, možda nekad u budućnost trebalo bi tu i zaposliti više ljudi, više ideja, uraditi bolje i marketing, pošto nije dobar marketing odrađeno za tržište smilje i trebalo bi vidjeti koliko ima već neki koji to rade i vani. Inače mi plasiramo naše ulje vani. Mi smo firma koje rijetkosti u BiH, da smo 100% izvoznici. To nas vodi do glavnog pitanja. Kada tražite mišljenje institucija vezanih uz poljoprivredne aktivnosti, kažu nam da kod smilja uvijek nedostaje podataka oko zadnjeg dijela lanca, plasmana. Situacija danas opet je obavljena tako modelom konspirativnosti tajni. Što će biti s tim, koliko ima informacije s terena, a često smo na terenu ove godine i oni koji su otkupljivali smilje kao u zelenom stanju su odustali od toga. Nismo prodali mi sve, imamo mi još ulje na skladište, nešto smo prodali u Ameriku, nešto po Evropi, nešto i Aziji, Australiji, tako. Te su napuhane cijene posela, sad je došlo do toga da nekad ne možeš je džabe dati. Prema onome što se može razaznati, samo veliki uzgajivači još traže tržišnu nišu smilja, dok su nam neki manji iza kamera kazali kako ima zaliha ulja od više stotina kilograma s kojima ne znaju što učiniti. U Eko Aromatiku su se zato potrudili i dobiti valjane certifikate u sustavu gdje destiliraju samo vlastito kontrolirano smilje. Oni hoće da znaju kad kupe veće količine točno s kojeg mjesta je došlo. Oni svaki put, nema veze što mi moramo za naše organske certifikate vaditi sve analize tla, analizu vode s čim destiliramo, moramo kemijsku analizu i moramo analizu zemlje i analizu pesticida.
U podacima izvoza dolazimo do brojki za kompletna eterična ulja. U 2019. izvezeno ih je u vrijednosti 6 milijuna maraka ili količinski oko 41 tone eteričnih ulja, što je u odnosu na 2018. rast od 5 tona. U toj grupi cijena smilja je pala, ali se proširila raznolikost ostalih vrsta. To znači da je došlo do pada cijena i do 3 puta u odnosu na koju godinu ranije. No unatoč tome, ta cijena je utjecao na povećanje potrošnje tog eteričnog ulja u svijetu, tako da se količinski povećao izvoz, iako nam financijski rezultati pokazuju nešto drugačije stanje. Od vrlo male količine ulja se mogu raditi velike količine kozmetičkih proizvoda. Tu se također krije ključ propasti masovne proizvodnje u Hercegovini, na čijoj ideji država mogla ili htjela zaraditi. Tijekom ostatka berbe nam dolazi organska kontrola i za ovo američko tržište i za evropsko tržište da provjere da li sve radimo, koje sredstva koristimo i imamo li sve račune i tako, da li radimo posao prema njihovim standardima. Od uzgajivača se često može čuti zašto smo dobivali savjete da idemo u ovaj posao. Ponavljali smo ovo što sam u početku kazao. Znamo proizvodnju, znamo preradu, znači znamo to napraviti, ali ništa ne znamo o trećem segmentu. Ko bi to trebao kupiti, za koje potrebe, to ni dan danas nismo saznali. Ko je plasirao tu priču, ja ću reći neodgovorni pojedinci. Družeći se kratko s ljudima iz ove branše, shvatili smo jedno. Tvrda i ljekovita biljka smilja ovdje raste stotinama i stotinama godina, ali su pred nama godine učenja o njoj i kako je najbolje iskoristiti. U Novom Travniku održan je Međunarodni sajam organske proizvodnje i ekoturizma Dani maline 2020. Riječ je o manifestaciji koja je održana po 14. put. Poslana je poruka kupujmo domaće, jačajmo ekonomiju i podržimo opstanak ljudi na ruralnom području. Tradicionalna manifestacija Dani maline u Novom Travniku održana i ove godine. Zbog korone zabilježen je manji broj izlagača i posjetitelja. Izostali su izlagači iz regije. Prije samo nekoliko godina Bosna i Hercegovina bila je poznata po proizvodnji malina kao svome brendu. Zbog niskih otkupnih cijena, mnogi su proizvođači prestali s uzgojem tog voća. No, ove godine, za one koji nisu ukinuli zasade malina, dolaze bolje vijesti. Malinari ove godine očekuju jednu višu cijenu za proizvodnju svoju, budući da je 2018. bila jako niska cijena malina, ali kad smo i krenuli sajam prije 14 godina, malina je bila 0,80 feninga i marku i 10. Ali evo, ove godine se nadamo da će biti preko 3,30. Tako da evo, naši proizvođači već nude po 4 marke ovdje našem malom tržištu. 4. godina je kako smo proizvodnji maline. Ove godine nam je ponuđena malo bolja cijena nego što je bila prije, pa eto malo smo i motivisani. Dani maline u Novom Travniku je sajam organske proizvodnje ekoturizma. Tako se na štandovima moglo naći različitih proizvoda domaće proizvodnje, ljekovitog bilja, meda. Slaven Čović iz Gornjeg Putićeva, naselja općine Novi Travnik, proizvodi 20 vrsta likera, jabukovo sirće, sok od aronije i višnje, te još mnogo toga. Uglavnom uspije se prodati onoliko koliko dosta proizvedemo. Ova godina je malo sad loša pošto je se ova korona desila. Za razliku od prošle godine bio sam ovdje na ovom sajmu, bilo je duplo više ljudi. Dakle, korona je ostavila i korona je ostavila svoj trag, tako je. Evo, nedavno smo osvojili zlatni čokalj. Šta je to? Za najbolje likere Bosna, Hrvatska, Srbija. Takmičenje je bilo u Zenici. Bilo je 55 izlagača, 188 uzoraka je bilo i moji su likeri osvojili zlatni čokalj zlatnom kvalitetu za najbolje likere. Super, čestitam. Recite mi, inače sudjelujete li ovako na sajmovima? Gdje plasirate svoje proizvode i tako? I koliko je to danas isplatilo? Sudjelujem na pojedinim sajmom, možda od 5 do 7 sajmova obiđen tokom godine. Inače sam profesor, radim u školu, ovo mi je dodatna djelatnost.
Plasiram preko interneta, najviše radimo kao poklone za mladence, najviše u par kafića ima višnjevača. Predsjednik Saveza Organsko federacije BiH Sejad Herceg kaže cilj im je povećati domaću proizvodnju, zašto im je potrebna pomoć države. Jer ako sad proizvodimo hrane iz 10% i kad to pomnožimo, vidjet ćemo da ćemo otvoriti na stotine, da kažemo, hiljada radnih mjesta i opstanak ljudi. Jer budući da imamo sad negdje u federaciji 150.000 proizvodnih radnika, a negdje da imamo oko 350.000 koji su na budžetu. Kako će oni da proizvedu i da daju, da sad je primjer radi penzija već dostigla zaposlenog i jednog proizvođača. Kako ćemo ako još izgubimo proizvođača i proizvodnih radnika? I to je smisao ovog sajma i poruka da država i donosioci odluka moraju uložiti u razvojnu komponentu proizvoda bosansko-hercegovačkog. Sa Dana maline u Novom Travniku poslana je poruka: kupujmo domaće, jačajmo ekonomiju i podržimo opstanak ljudi na ruralnom području. Nogometaši Zrinskog već drugi dan nalaze se na pripremama u Međugorju. Novi igrač Zrinskog Amir Bekić za klubsku televiziju govorio je o prvim dojmovima i ambicijama u predstojećoj sezoni Premier lige. Prvu priliku za nastup u dresu novog kluba mogao bi imati u subotu, kada plemići igraju drugu pripremnu utakmicu protiv Kroacije iz Zmijavaca. Prvi dojmovi su fenomenalni, igrači su me jako dobro primali, dosta njih već dugo znam kroz Premier ligu, tako da klub nam je obezbijedio isto pripreme kvalitetne, za sad je sve kako treba. Kvaliteta momčad je jako dobra, mislim da Zrinski uvijek ima ekipu za vrh tabele, tako da mislim i ove godine da imamo jako dobru ekipu, ali to moramo pokazati na terenu i što bolje da se spremimo. Zrinski uvijek ima visoke ambicije, to je prvenstvo, kup, tako sad i Evropa, tako da gledamo da prvu utakmicu što bolje odigramo i dočekamo prvenstvo što je moguće bolje, a kasnije zavisi od utakmica, jednu po jednu ćemo rješavati, tako da ćemo vidjeti. A najmlađi igrači Širokog Brijega na ljetnim pripremama su 16-godišnji Marko Soldo iz Štitluka i 17-godišnji Ivan Grgić iz Kiseljaka. Priliku da se dokažu treneru Karačiću imaće sutra u dvoboju protiv ekipe Posušja. Drago mi da je šef prepoznao moj talent i trud i rad u školi. Igrači nas odlično prihvatili, sve je super, nemamo nikakvih problema. Stari nam igrači pomažu, karikiraju nam, ispravljaju nas. Za mene je veliki uspjeh to što me trener pozvao na okupljanje sa prvim timom na pripreme. To je mnogo veća razina nego u mlađim kategorijama i nadam se daljnjim uspjesima. Mislim da može puno pomoći stari igrači i kao kapetan Dijan Ćorić mi pomažu i daju mi savjet, tako da se nadam se to biti sve dobro. Toliko u Dnevniku, poštovani gledatelji, želimo vam ugodan nastavak večeri.